istresaju džakovi. Fahrudin i njegov sin Sabahudin uspjeli su izgraditi vodenicu i na taj način ostvariti dječački san Faketa, kako komšije oslovljavaju 58-godišnjeg Gornjeg Zlaka. Ima ovdje ventil, ručka ugradio koji ventil otvara. Evo, i počinje vodenica na meri. Ima, ovo se zove čeketalo. Čeketalo se zove po starom, ono. Sve sam uradio ono baš kako je prije. Vodenica je potpuno u ispravnom stanju, melje, narod donosi, melje se, kukuruz, pšenica, uglavnom funkcioniše. Sad ovdje kako vodenica počinje da radi, ovdje se naštima koliko može. U Veliki Pan je, kako priča, ugradio kamen, a drugi kamen se nalazi iznad. Kada dođe do pokretanja po principu kamen o kamen, melje se žito. Ona kako melje i sve to, ja, moje iskustvo, ona ne grije, pazi, kukuruz, to je najbitnije, ne pali žito, ono, baš ispada žito kao priroda ga samljela, ono, ne sili ga, znaš, i kvalitetno bude, to se godinama tako priča i jest istina. Navodu razlika kad se samelje dobro. Nije bilo lako na lokaciji gdje se nalazi imanje Hukića i na rijeci Jali podići vodenicu. Upornost se na kraju isplatila, jer vodenica može mljeti žito u svim periodima godine. Može, znači može. Tako sam napravio da sam 80 metara cijevi položio 40 one cijevi, što ovdje nije neka velika nizbrdica i s tim sam uspio. U cijema se skupi vode, redukujem i ona melje, znači mogu ljeti ono baš suša, kad dođe opet sameljem, ono dođe se kila, popet napuniš sistem kad je suša. Jala je nažalost zapuštena. Velike količine smeća slivaju se niz ovu rijeku koja je mnogim starijim mještanima ostala u sjećanju po svojoj bistrini. Ja ako u dijete se sjećam, ostalo mi nešto, gledam, izišao je Hadžija, hajdi, izišao je avdes je uzimao kod Bijele džamije, ja ako sada ga gledam kako on uzima avdes, nešto mi kod dijete to ostalo, i jest istina da je na rijeci Jali bila rijeka čista, ni jedne nije bilo kanalizacije i odvoda od mještana da je u rijeku odveo, evo, međutim sad nije, sad opet svako ide u rijeku, kanalizacije odvodi i zagađujemo ovakvu rijeku što nam je, eto, ovo je blago, što se kaže, prirode. Fahrudin je nekada radio u Beogradu, a njegov sin je stekao diplomu mašinskog tehničara, ali posao nije pronašao. Pored inovacija, okrenuti su i građevinarstvu. Njih dvojica, kako kažu, grade kuće od temelja do krova.